do 79. Pravljen je 26 godina u apsolutnoj tajnosti, namijenjen je samo u slučaju nuklearnog udara. Originalan iz Lesline, iz Slovenije i sve što ovdje vidite je bilo ovdje i 90-ih i bilo je 70-ih kada je se sve ovo gradilo. A ovdje imamo jedno umjetničko djelo. Ovi originalni meci su zapravo meci iz fabrike municije Igman. Ovdje imamo bazen sa tehničkom vodom. Dakle, oni bi ovdje imali 3 izvora vode. Prvi izvor vode je rijeka Ljuta, drugi izvor vode je bazen u biti koji je dubok preko 2 metra i može pospremiti preko 170 metara kubnih čiste vode. I treći izvor se nalazi dole, na kraju tunela. Dole se nalazi bunar i to je rijeka Neretva. Ovo je blok broj 10. Blok 10 je blok za električnu energiju. Prije 30 do 40 godina ovo je bila najopasnija soba u cijelom bunkeru zbog dizel ulje. Još uvijek možete malo namirisati dizel ulje. Ovdje imamo 3 prazne cisterne za dizel ulje. Ove dvije mogu pospremiti 25 tona dizel ulja. Ona žuta mala može pospremiti 2 tone dizel ulja i pošto je ovo bila najopasnija soba u to vrijeme u bunkeru, samo jedan čovjek je mogao boraviti ovdje, oni su morali imati protupožarni sistem. I ove crvene cijevi su vam vidi protupožarni sistem i on je povezan sa jednim bijelim senzorom, odnosno alarmom, evo ga tu, i jedan crni senzor, to su sve senzori za visoku temperaturu i ukoliko bi se desila ovdje neka vrsta požara, ovaj cijeli sistem je povezan sa 5 boca halona sa obje strane vrata, eto i tu te sive boce, tako da bi se požar ovdje ugasio za manje od 18 sekundi. Bloka za električnu energiju, ovdje imamo 3 agregata za električnu energiju. Ovaj mali crveni tamo je torpedo iz Rijeke, odnosno Hrvatska bivša Jugoslavija, a ova dva su Caterpillar, odnosno Piller iz Njemačke. I torpedo ima 45 kW snage, a ova dva imaju 360 kW snage. Ovako Piller izgleda iznutra. Ovo je najnovija tehnologija 70-ih. Ljudi me često pitaju da li je ovo Severina. Ovo nije Severina. Ovo je jedna umjetnička instalacija i zove se Željezna zavjesa, a umjetnica je ova cura na slici, to je Selma Selman iz Bihaća. I Selma je Romkinja, odnosno ciganka, kako ona sebe naziva. I ona je bila 2011. ovdje na Bijenalu savremene umjetnosti i donijela je sve ove sekundarne sirovine zajedno sa svojom familijom i u ovom kombiju. Ovdje imamo teleprintere Siemens iz Njemačke i oni su apsolutno novi, oni nikada nisu bili upotrijebljeni, stavljeni su ovdje samo u slučaju nuklearnog udara kako bi ljudi mogli komunicirati sa drugim bunkerima, ali to se nikad nije desilo, dakle oni su apsolutno novi i dan danas rade. Svaka osoba koja bi radila, svaki vojnik ovdje bi morao znati prevesti kod i prevedu informaciju na ovaj papir i onda ovaj papir odnesu u malu tu sobicu, ona se zove protokol i tu bi udarili pečat i potpis i apsolutno nijedna informacija ne bi išla bez pečata i potpisa iz ove sobe. Pečat je jako bitan, to znači da je nešto strašno bitno i da je hitno isto tako i da mora ići direktno Titu na ruke u generalštab, odnosno komandnu sobu. A iza ovih leđa ovdje se nalazi cijela Jugoslavija na jednom mjestu. Svi ovi rezervni dijelovi su napravljeni u Jugoslaviji, nešto je napravljeno u Sloveniji, nešto u Hrvatskoj, nešto kod nas u fabrici municije, ali ono što je najbitnije, odnosno što je najzanimljivije, kada ste predsjednik 6 republika, vi imate apsolutno najbolju tehnologiju ispred svog vremena, a ovo je dokaz. Ovo je automatski prekidač za svjetlo. Oni su ovo ovdje imali 70-ih, 60-ih, kada ga je Amerika i Njemačka počela proizvoditi tek u 80-im.
Tito, a ovo je Titov ured, odnosno kancelarija. Ovo bi bila njegova stolca, njegov sto, njegov jedini crveni telefon koji se navodno nije prisluškivao, ne znamo to baš, i ova stara mapa Jugoslavije.